Zagrebački nadbiskup Monsignor Dražen Kutleša predslavio je svečano euharistijsko slavlje u župnoj crkvi Svetog Pape Ivana 23. tijekom kojeg je zaredio 12-oricu novih svećenika. Koncelebrirali su zagrebački nadbiskup u miru kardinal Josip Bozanić, pomoćni biskupi Ivan Šaško i Mijo Gorski, svećenici i redovnički provincijali. U svojoj homiliji nadbiskup Kutleša je istaknuo da je Božja providnost htjela da ovo svećeničko ređenje bude i u Marijinom mjesecu i neposredno prije svetkovine duhova. Ona za koju Sveto pismo kaže da je sve događaje prohranjivala u svome srcu, s apostolima je u iščekivanju obećanja očeva u osvi prvih duhova u trenucima rađanja crkve. Papa Franjo će reći za Mariju, moleći zajedno s crkvom koja se rađe, postaje majka crkve, prati učenike na prvim koracima crkve u molitvi. I upravo u Marijinoj vjeri Božji dar, to jest Duh Sveti, nailazi na doček koji je očekivao od početka vremena. Marijina prisutnost u životu crkve svakog vjernika, a na poseban način svećenika, ohrabrije i upravo zbog toga u savršenstvu njezine vjere nalazimo potporu našoj nesavršenosti, u njezinoj blizini postajemo dionici darova Duha Svetog. Svoju je vjeru i nadu Marija crpla gledajući spasinske događaje svoga naroda. Nije se oslanjala na sebe, već na Boga. Dragi ređenici, povežite se s Marijom i učite se od nje pohranjivati vlastito sjećanje ono što ste prošli s Gospodinom. Sjećanje na prve trenutke oduševljenja, na kušnje koje su iza vas, na prijeđeni put i to neka vas ohrabrije za budućnost. Povežite se s Marijom u njezinoj otvorenosti Duhu Svetome, da vam On, branitelj i životvorac, dotakne srce i preobrazi ih ljubavlju u ovim trenucima vaše osobne pedesetnice, oblačenja u silu odozgol, u snagu Duha Svetoga za poslanje koje će vam biti povjereno. Na kraju misnog slavlja 12-orica mladomisnika podijelili su mladomisnički blagoslov svim okupljenim vjernicima. Sveti red prezbiterata primili su za zagrebačku nadbiskupiju Krunoslav Hikec iz župe Svetog Jurija Mučenika Gornja Stubica, Petar Tisaj iz zagrebačke župe Svetog Nikole Tavelića, Domagoj Topić iz župe Svih svetih Sesvete, Sebastijan Valjavec iz župe Svetog Mihaela Arkanđela Mihovljan i Matej Zakanj iz župe Navještenja Blažene Djevice Marije Velika Gorica. Za hrvatsku franjevačku provinciju Svetih Čirila i Metoda zaređeni su fra Ivica Berišić, fra Marijan Ligenza i fra Ivan Majić. Za hrvatsku franjevačku provinciju Presvetoga Otkupitelja fra Josip Jurić Šolto, za hrvatsku kapucinsku provinciju Svetog Leopolda Bogdana Mandića fra Mišo Biskup, a za hrvatsku delegaturu Družbe misionara Krvi Kristove Karlo Mario Petrović i Ivan Raljušić.